Projekt novih bolničkih kapaciteta KBC-a Rijeka na Sušaku, kapitalna investicija Ministarstva zdravstva i vlade premijera Plenkovića, koja će obilježiti budućnost i kvalitetu medicinske skrbi za građane Rijeke, Primorsko-goranske županije i zapadnog dijela Hrvatske. Izgradnja druge faze novog bolničkog kompleksa omogućila je da KBC Rijeka djeluje na dva lokaliteta, Riječkom i Sušačkom, te napuštanje paviljonskog prostora lokaliteta Kantrida u cilju osuvremenjivanja zdravstvene skrbi. Tijekom 2017. i 2018. godine Vlada Republike Hrvatske donijela je povijesne odluke za zdravstveni sustav ovog kraja Hrvatske, odobrivši jamstva kreditnih zaduženja za projekt izgradnje nove bolnice, čija vrijednost ukupno iznosi 158 milijuna eura. Polaganjem vremenske kapsule u temelje u rujnu 2019. godine kreće izgradnja. Prvo na opremanju novog objedinjenog hitnog bolničkog prijama, a potom izgradnja centralne i zgrade tehno-ekonomskog bloka novog kompleksa u sklopu KBC-a Rijeka na ukupno 70.000 metara četvornih. Ugrađeni su najsuvremeniji sustavi za bolničku djelatnost, a građevinski dio je završen u planiranim rokovima, bez povećanja troškova gradnje, iako se kompleks gradio velikim dijelom u pandemijskim godinama. Gradnjom je rukovodio tim od 25 inženjera, tehničara i poslovođa, koji je dnevno organizirao rad i do 550 radnika. Na projektu je radilo više od 40 projektanata i suradnika, arhitekata, tehnologa, građevinskih inženjera za konstrukciju, hidroinstalacije, prometnice, geomehaniku, zatim geodeti, elektroinženjeri, strojarski inženjeri i drugi. Ugrađeno je 5000 tona armaturnog željeza ili oko 210 šlepera, 45000 kubnih metara betona ili oko 5600 kamiona miksera, te 1100 km različitih elektrokabela. Montirano je i 19 dizala, od čega 13 u bolničkoj zgradi, od kojih je jedan panoramski i povezuje unutarnji zimski vrt s ostalim katovima. Nove zgrade međusobno su povezane toplom vezom, a kompleks je spojen i s postojećom glavnom zgradom na Sušaku. Cjelokupne građevinske radove izvela je zajednica ponuditelja Kamgrad i GP Krk, a glavni projekt izradila je tvrtka ZO Invest. Nakon završenih građevinskih radova i procedure tehničkog prijema i pratećih tehničkih procedura koje je novi objekt uspješno prošao, krenula je procedura nabavke opreme i namještaja. Od konca 2022. godine pokrenuti su uspješno svi postupci javne nabave, a očekivana isporuka opreme otpočela je tijekom 2023. Valja napomenuti da se radi o zahtjevnom opremanju sofisticiranom opremom medicinskog prostora koji zauzima čak 40.000 četvornih metara i prostire se na 6 etaža. Glavna nova bolnička zgrada ima ukupno 8 etaža, od kojih su u dvijema podzemnim garaže s oko 400 parkirnih mjesta. U smislu medicinskih usluga ovdje se nalazi novi hitni prijam za djecu i za žene, ambulante poliklinike, operacijske sale, rađaonice, one klasične i one koje omogućuju alternativne načine, na primjer porod u vodi, zatim jedinice intenzivnog liječenja za sve kategorije pacijenata, neonatologija, djeca, žene, bolesničke sobe, sobe za babinjače, djecu, roditeljsku pratnju, prostor namijenjen odvijanju vrtićkog programa za djecu pacijente, predavaonice, dok dizajnerskim rješenjima unutrašnjost odudara od klasične bolničke manire i pršti veselim bojama u geometrijskim oblicima, asocirajući na vrtić i dječje igre. Novi kompleks na Sušaku objedinit će sve bolničke sadržaje trenutno smještene na lokalitetu Kantrida i klinici za ginekologiju i porodništvo lokalitet Rijeka, ali će u novoj zgradi svoje mjesto naći i objedinjeni svi centralni laboratorijski prostori, oni Kliničkog zavoda za laboratorijsku dijagnostiku, Kliničkog zavoda za transfuzijsku medicinu, uključujući prostore za dobrovoljne darivatelje krvi, te prostori Kliničkog zavoda za mikrobiologiju i Kliničkog zavoda za patologiju.
Pored zgrade s medicinskim uslugama izgrađen je i termoekonomski blok s više etažnom garažom te parkingom na krovu s ukupnim brojem od oko 180 parkirnih mjesta, u koju se seli i središnja bolnička kuhinja, bolnička praonica rublja, servisni pogoni i radionice, samoposlužni restoran, onda informatičko srce bolnice, server soba i prostor središnjeg nadzora i upravljanja u kojem će se pratiti rad pojedinih instalacijskih sustava bolnice, rad dizala, rasvjete, kontrole pristupa, nadzora, dakle sadržaja koji su nužni za rad i funkcioniranje medicinskih procesa i bolničkih usluga. Slijedi postupno preseljenje osoblja i bolničkih usluga prema striktnom planu faza kako bi se osigurao nesmetan rad i liječenje pacijenata. Danas Rijeka i Riječani, KBC Rijeka i svi koji gravitiraju uslugama Riječke bolnice iz Ličko-senjske, Istarske te matične Primorsko-goranske županije, a riječ je oko 600.000 građana Hrvatske, ali i brojni turisti, dobili su suvremenu, kvalitetnu i važnu promjenu na bolje. KBC Rijeka u vremenskoj crti svoje povijesti bilježi 2024. kao godinu u kojoj se bolnica s tri lokaliteta koncentrirala na dva, Sušak i Rijeku. Kantridu ćemo pamtiti kao neodvojivi dio naše obitelji. Budući Riječani i građani Like, Istre, Gorskog Kotara, a vjerojatno i građani svijeta, rađat će se ovdje s prvim pogledom u životu na najljepši dio ovog kraja. Kvarner. Sretno i zdravo!